Đuro Đaković ne isplaćuje plaće radnicima. Tvrdnja je to nezavisnog sindikata koji je prozvao grupaciju da su plaće za travanj isplaćene sa zakašnjenjem, a plaće za svibanj još nisu isplaćene, iako je krajnji rok bio 15. lipnja. Plaća kasni, dakle krajnji rok, propisani krajnji rok za isplatu plaće je 15. u tekućem mjesecu za prethodni mjesec. Dakle, 15. lipnja je trebala biti isplaćena plaća za svibanj. Evo sada je 23. dakle kasni 8 dana na propisani rok. A zašto? To je problem nelikvidnosti. Za sada, dakle, je situacija da je radnicima Đuro Đaković ljudskih rješenja nisu isplaćeni, plaće još uvijek. Govorimo o plaći za mjesec svibanj. Ne dođe li do isplate plaća, za idući tjedan najavljuju štrajk. Dakle, evo, ono što znamo, da sindikat metalaca je, evo, čuli smo i vi imate takvu informaciju, koliko mi je poznato, da je sindikat metalaca pokrenio postupak. Dakle, sad slijedi postupak mirenja, pa ćemo vidjeti da li će se uspjeti naći rješenje koje će biti prihvatljivo za radnice i radnike. O tome ovisi, dakle, da li će biti potpisan dogovor ili će, nakon što prođe rok za mirenje, krenuti štrajk. Na prozivanja sindikata Đuro Đaković grupa reagirala je priopćenjem u kojem navode da su plaće redovite i da je riječ o grubim neistinama i lažima. Potaknuti pojavljivanjem priopćenja predsjednika nezavisnog sindikata Socijalna pravda Slavonski Brod gospodina Darka Marasa, koje je upućeno medijima 22. lipnja 2017. pod naslovom Đuro Đaković ne isplaćuje plaće, ovim putem želimo istaknuti kako se u navedenom priopćenju navode grube neistine i laži i posljedično pokušava narušiti povjerenje u grupaciju Đuro Đaković, a time i u dugogodišnji rad i ugled uprave Đuro Đaković grupa d.d. U društvima grupacije Đuro Đaković plaće se isplaćuju redovito, što je lako i provjerljivo, dok su u samo jednom društvu iz grupacije radnici obaviješteni da će plaća biti isplaćena nešto kasnije nego što je to uobičajeno.